Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jednu emisiju Galerija. Kao i uvijek s našim gostima razgovaramo o aktualnim kulturnim događanjima. Naša prva večerašnja gošća je Lucija Vuković, viša kustosica Dubrovačkih muzeja i vrsna poznavateljica lika i dijela Vlaha Bukovca, začetnika hrvatskog modernog slikarstva. Lucija, dobro vam večer i dobrodošli. večer, hvala. E, povod našem večerašnjem razgovoru je nedavno otvorena izložba u Klovićevim dvorima, druga od tri iz ciklusa Vlaho Bukovac u Europi koja nosi naziv Korijeni i krila Vlaho Bukovac u Zagrebu, Cavtatu i Beču od 1893. do 1903. puni naziv, čija ste autorica zajedno sa kolegicom Petrom Vugrinec. E, često o stvaralaštu Vlaha Bukovca govorimo o njegovim fazama, stvaralačkim fazama, pa možda ne bi bilo loše na samom početku da našim gledateljima objasnimo koje su to stvaralačke faze s obzirom da je tako i ciklus izložbi u i podijeljen. Da, ciklus smo dakle i temeljili na tim najvećim ili najznačajnijim njegovim stvaralačkim fazama. Prvi dio bio je koncentriran na parišku fazu gdje on odlazi na školovanje, gdje se afirmira. Ali naravno tom prilikom smo krenuli od onih najradnijih amaterskih radova budući da je on rano počeo raditi. Dakle, prošli smo i tu afirmaciju u Parizu, ali isto tako u Engleskoj, u Crnoj Gori, gdje je radio njegove povratke u domovinu, dakle, Zadar, Split, gdje je zapravo, kao što je nekako i uvijek bilo sa svakim njegovim dolaskom, se pokreće zapravo taj kulturni i društveni život. U ovoj drugoj izložbi u fokusu je Zagrebačko razdoblje, budući da je ono važno općenito za stvaranje hrvatske moderne umjetnosti. Iako to zagrebačko razdoblje odrazilo se naravno i na ono caftacko koje nije ni nešto puno kraće od ovog zagrebačkog, trajalo je četiri godine i u ovoj fazi obrađujemo i beč koji je zapravo negdje na putu između toga povratka u domovinu i napuštanja ponovnog domovine. Vrlo kratko se zadržao, manje od godinu dana ali svakako smo ga tu kao neku premosnicu obratili. I posljednja je faza Prag, koji je bio zapravo i njegova e, posljednje mjesto stanovanja i djelovanja. U Pragu je proveo 20 godina svoga života i tamo je i umro. I za to planirate i treću izložbu, je tako? To planiramo je li tako, tako je za treću izložbu. E, možete li nam pojasniti sam naziv izložbe e, koja je otvorena e, nakon one prve koja se bavila pariškim razdobljem četiri godine nakon? Pa zadržali smo taj dugi, kako bismo rekli, tehnički naziv Vlahu Bukovac u Zagrebu, Ceftetu i Beču, jer zapravo je objašnjavao o čemu se izložbi radi. A korijeni i krila su zapravo onaj pravi naziv izložbe koji se isto referira na to razdoblje. Dakle, korijeni i njegovi uh -huh. kojima se vratio na neki način i krila. To je ono uzlet i njegov nakon Pariza i općenito hrvatske umjetnosti. Vrlo poetično. E, ova izložba ne daje uvid samo u slikarsko umjeće Vlaha Bukovca, već i u kontekst vremena, toga smo se lagano već i dotakli u kojem je on stvarao, ali i sudjelovao u kreiranju kulturne i umjetničke scene u Zagrebu, iako se u Zagrebu kratko zadržao, je li tako? E, na koje sve načine je Bukovac sukreator i zašto je iz Zagreba otišao? E, to je dosta kompleksno pitanje, ali evo, pokušat ću ga u kratkim e, crtama zapravo odgovoriti na njega. Dakle, on e, dolazi u Zagreb privučen velikim narudžbama. Ne bih rekla da je to njemu bilo potrebno u tom njegovom nekakvoj fazi stvaralačkoj i životnoj, ali to je na neki način bila i njegova privatna odluka ili želja da se vrati u domovinu, ali svakako je vidio tu priliku da... E, ostvari nekakav napredak. Uvijek mu je bilo važno to upravo taj društveni angažman. E, dolazi dakle izvršiti te naručbe, međutim on je jednostavno bio takav, a osim toga došao je iz Pariza koji je u to vrijeme središte e, evropske, pa rekli bismo i svjetske umjetnosti. I e, dolazi dakle s tim pariškim duhom, on je pripadao jednako i tom akademskom svijetu, pariškom izlagajući na pariškim salonima i tako dalje ali isto tako i ovom jeli, neformalnom umjetničkom svijetu dakle družeći se sa e, impresionistima i tako dalje poznavao je jako dobro sve mijene koje se u to doba umjetnosti događaju i želio je to naravno i sam donijeti u, u neku novu e, sredinu kada dolazi u Zagreb, upravo se to događa. Dakle, on je dobio naručbe od vlade i od akademije, od tih najviših tadašnjih institucija. Međutim, malo pomalo zapravo se svi oni slikari ili umjetnici koji su velike ovisili dotad i o vladi i o akademiji počinju jednostavno ukupljati oko njega. Poznata je ta priča o mladim slikarima koji odustaju od svojih stipendija koji su dobili od vlade, a studiraju u Minhenu, u Beču i tako dalje. Mislim što, što je bio veliki korak, dakle na neki način odbacuju to svoje formalno školovanje i žele se školovati kod Bukovca. On se naravno nada stalno da će se osnovati akademija što se nažalost nije dogodilo za cijelo vrijeme njegovog boravka u Zagrebu. I tada se stvara taj jedan nevjerojatan val on umjetničke slobode, sve ono važno se tada događa bilo da se radi o nekakvoj novoj umjetnosti i o njegovom utjecaju na naše slikarstvo, o gradnji slikarskih ateljeja što je izuzetno bitno za uopće osvajanje nekakvog umjetničkog prostora pa onda osvajanje izložbenih prostora, dakle umjetnički paviljon se e, također prenosi u Zagreb. I osniva se novo društvo hrvatskih umjetnika, što je ono klasična priča sukoba zapravo starog i novog, ili barem pokušaja zajedničke egzistencije, paralelnog postojanja starog i novog. Međutim, uvijek je taj institucionalni poredak ipak se pokazao jači, tako i u slučaju Vlaha Bukovca. Počele su zapravo ono što njega najviše pogađalo, te osobni nekakvi udari na, na njega. E, on je dakle sagradio kuću sa vlastitim ateljeom, prigovara mu se da je, sve radi za svoju korist, da sve radi za svoju slavu. Tako da ovaj, dosta razočaran napušta Zagreb, iako je u to vrijeme zapravo naša umjetnost na vrhuncu i cijeli taj umjetnički pokret. Dakle, on napušta Zagreb u jeku priprema za Hrvatski salon 1898. godine, koje je zapravo prvo predstavljanje Hrvatske umjetnosti kod nas zajedničko. To je ono što je njemu bilo bitno i predstavljanje i kod nas i vani stvaranje uopće nekakve percepcije te nove hrvatske umjetnosti. Tako da se on povlači u cavtat, on iz cavtata pokušava i dalje zadržati ili i poticati, kreirati i tu zajedničku izlagačku djelatnost i funkcioniranje društva hrvatskih umjetnika, međutim to pomalo sve gasne, slikari se opet e, iseljavaju iz Zagreba, napuštaju i oni Zagreb, odlaze u Ameriku i tako dalje, tako da ovaj... A sve se nekako nastavlja onim tokom. Puno se toga napravilo. Zaista je ono velika razlika u, u, u Zagrebu prije i poslije Bukovca. Ali možda je moglo biti i drugčije. A koje su to Bukovčeva ostvarenja koje su zahvaljujući ovoj izložbi prvi put viđena? A, puno je novih radova koje se, to sam i ranije govorila, dakle ovakav koncept izložbe nama i dopušta izlaganje nekih dijela koja su, neka su nepoznata potpuno i spadaju nova otkrića ili nova istraživanja, a neka jednostavno su ili u galerijama ili u privatnim zbirkama i nisu imala priliku biti možda izložena. Tako je. Tako da je puno novih dijela, dosad neviđenih, ali isto tako puno je i novih identifikacija dakle portretiranih primjerice tu su puno napravili zagrebački kolege e, i e, atribucija također dakle žao mi je što pred sobom i nemamo neke materijale dakle neke slike su po prvi put e, i pripisane bukovcu, bukovcu. E, je li vlaho bukovac prepoznat u europskim i svjetskim krugovima na način kakav on to uistinu zaslužuje E pa to je isto intencija ovog našeg projekta. To je naročito bilo naglašeno u ovom uh, prvoj fazi našeg izložbenog projekta kada smo obrađivali uh, pariško razdoblje i zašto se uopće zove ciklus Vlahobukovac u Europi. Dakle, naša je namjera nekako propitivati njegovu poziciju ne, i u hrvatskoj umjetnosti, ali isto tako i kontekstualizirati ga nekako na nivou evropske ili recimo svjetske umjetnosti. I upravo zato puno surađujemo s našim kolegama vani, naravno ako to imamo priliku, jer nas zaista zanima prvo da prikažemo našoj publici ili istraživačima da postoje ljudi koji se Bukovcem bave izvan Hrvatske. Zanima nas jako njihova perspektiva, njihovo tumačenje i čak i metode rada koji se dosta razlikuju od od e, naših. Tako da se nadam da ćemo ovako možda i malim koracima predstavljanjem pojedinih istraživanja i donošenjem nekakvih zaključaka ili čak otvaranjem novih pitanja, da ćemo se približiti zapravo tom nekakvom konačnom odgovoru o, ovaj percepcije recimo vlaha buku u, u europskoj umjetnosti toga vremena kada spominjemo europske i svjetske krugove onda pretpostavljam da su i djela došla ne samo iz hrvatskih muzeja hrvatskih privatnih zbirki hrvatskih kolekcionara već da ste dijela posudili iz drugih dijelova van hrvatske o, o kojim galerijama zbirkama muzejima govorimo u ovoj fazi nismo morali ići daleko mm -hmm. dakle radi se o sarajevu Beogradu, Ljubljani, to je mislim najdalje što smo posuđivali iz raznih krajeva Hrvatske. Za razliku je od prve izložbe kada smo imali posudbe iz Pariza, Liverpoola, tako puno tih vanjskih. <laughs> Koje su popretne aktivnosti izložbe? dakle popratne aktivnosti izložbe su stručna vodstva ona su se održavala od samog otvorenja od samog početka izložbe međutim budući da se radi o stotoj obljetnici smrti Vlaha bukovca u suradnji sa institutom za povijest umjetnosti organizira se znanstveno stručni skup u vlaku bukovcu njegovom životu i djelu koji je otvoren zaista različitim istraživačima tako da i dalje zapravo želimo prikupljati ono različite poglede i različita nova istraživanja za, za Bukovčevi život i njegovo stvar. Obzirom da se pojavljuju nova djela, treba ih ponovno, odnosno treba ih interpretirati, jel tako? tako? Postoji li ikakva mogućnost da ova izložba ili možda čak cijeli ciklu što bi bilo najidealnije, bude još postavljena negdje u Hrvatskoj ili eventualno u inozemstvu? to bi bilo izvrsno i mi smo svakako zainteresirani zato i s tom mišlju smo išli i u prvu i u drugu izložbu nažalost nije to bilo moguće dakle izložba je postavljena u galeriji klovčevi dvori koji je jedan od najvećih i fizički muzejsko galerijskih prostora kod nas tako da je i to ograničenje prostorno nas ovaj, dosta je li, limitira u, u samom prijenosu izložbe i e, zapravo ne možemo se nekako naknadno sjetiti da bi preselili izložbu jer to je kao da se radi ponovo nova izložba. O tome ovise programi i one institucije u kojoj se izložba prenosi, ali isto tako i svih drugih iz kojih su djela posuđena. Dakle, e, kada radimo izložbu razmišljamo i o terminu u kojem će se ona događati. Puno je dijela iz Umjetničke galerije u Dubrovniku i Muzeja galerija Konavala u Cavtatu, u kuće Bukovac. E, tako da je izložba u zagrebu u zimskom razdoblju jer ovaj ne možemo na neki način opustošiti jel, stalne postave u dubrovniku da. i ostaviti ih bez vlaha bukovca kompleksan je zadatak bilo bi lijepo da ga možemo izvesti na ovu, ovu izložbu dosta je utjecala i financijska situacija trenutna naročito u dubrovniku ove covid okolnosti pa potresne u zagrebu da. To su i zapravo i ozbiljna sredstva koja se trebaju planirati od samog početka, tako da, evo, možemo to ostaviti za treću izložbu, <laughs> možda nadam se da ćemo uspjeti to da, to, to, mi je bilo zapravo drago da smo, iako s nekakvom odgodom planirali smo to i ranije napraviti i susretali smo se cijelo vrijeme i sa preprekama i brojnim preokretima, ali tim smo zadovoljni da je izložba realizirana na ovaj način. U vjeri i nadi da ćemo ipak uspjeti realizirati velikoga Bukovca u Dubrovniku, u najmanju ruku. Lucija, ja vam zahvaljujem na vašem gostovanju. Puno sreće i uspjeha u daljnjem radu. Hvala lipo. Poštovani gledatelji, ako vas put nanese u Zagreb do 22. svibnja, nikako nemojte propustiti izložbu Vlaha Bukovca u galeriji Klovićevi dvori. Ostanite uz program Libertas televizije jer vas očekuje još jedan zanimljivi gost. Poštovani gledatelji, naš drugi večerašnji gost je mladi jazz glazbenik Ivan Bonačić. Ivane, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala što ste me pozvali. E, povod našem večerašnjem razgovoru je izlazak vašeg novog drugog studijskog albuma, e, vrlo neobičnog imena, e, Dream Avery. E, možete li nam otkriti odakle inspiracija za ovakav naziv? Pa, zbog... E, ja sam već neko vrijeme radio na tom albumu i, i u sjeni ovih događaja koji su se dogodili su me, zapravo, inspirirali da, na, to, na tu potrebu za nekom slobodom, a vjer je e, ptičnjak ili volari gdje, su, gdje ptice mogu slobodno letjeti, ali su u zatvorenom prostoru. I onda sam metaforički, zapravo, ubacio to da su to neki naši snovi koji trenutno e, to je zapravo moji snovi koji trenutno mogu letiti samo u, u krugu tome, nemaju, ne mogu izletiti vani. nadao sam se da sad s ovim albumom, zapravo, se otvorio taj krov i da će ti snovi malo poletjeti. Izvan nekih uh, zatvorenih prostora. Zatvorenih prostora, da. E, tko vam je sve pomagao, odnosno olakšao realizaciju ovog albuma? Pa, uh, financijska realizacija je bila sponzorirana od strane Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Oni su jedan dio troškova pokrili za, znači, operativnih. Uh, od suradnika je bio Viktor Lipić na Orguljama, kao i na prvom albumu. Filip Pavić na gitari, koji je novi došao u band prije nekih dvije godine. Borko Rupenman, također kolega s kojim sam surađivao već prije na Bubnjevima. I onaj Srđan Sekulević Skansi, koji je producent bio ovog albuma i kod njega smo snimali u studiju Lemon Productions u Zagrebu. A tko je zadužen za ovu vrlo zanimljivu naslovnicu? Za, za zanimljivu nasledicu je zadužena bila Vanda Mitrović, čeka našeg akademskog umjetnika, ona je također akademski obrazovana i nekako smo uspjeli taj ideju o svemu tome nekako reducirati na taj oblik tih ptica i, i to su zapravo lastavice kako smo one, zamislili da to bude. Manje je više bolje. Minimalizam uvijek hvali. Džez je zahtjevan, ima svoju određenu e, publiku. Vi dolazite iz glazbene obitelji, e, svirali ste u dva benda u valetudu više od deset godina. E, odakle je ta ljubav prema džezu i kako to da je džez glazba postala vrsta glazbe kojom ćete se vi baviti? Pa u adolescenciji negdje sa 11-12 godina sam počeo makneto slušati muziku svakakvu. I dogodilo mi se to da, da mi je došlo pod ruku CD od Charlie Parkera i od Sony Rollinsa i meni je to zvučalo fenomenalno. ja sam stalno to gledao kao nešto nedostižno, nešto daleko. I stalno sam to, i imao sam tu neku mantru koju sam zabrio već u prvom, drugom, srednje. I već sam htio, ok, upisat ću to, mnogi su mi govorili, nemoj to, zašto to, idi ovamo, idi ona. Ja sam rekao, ne, evo, znači, dosta je dosta je zaslužna moja, mo, moja tvrdoglavost što se to sve dogodilo, ali i tako idem kroz život zapravo, tako da negdje u adolescenciji je krenulo već. Glazbeni put. Uh, u Dubrovniku ste uz Ine Stričković uh, prepoznatljivo jazz glazbeno ime. Uh, gdje je Hrvatska u odnosu na Europu i na svijet vezano za jazz glazbenu scenu? Uh, Mislim, Hrvatska općenito. Je da. Pa Hrvatska ima tu neku malo centraliziranu scenu na Zagrebu, u Rijeci se također svi jako trude, ima još neki satelitski festivali po sjeveru, koji promoviraju to, i Grožnjane radionice, kao što već znate. Ali kako se ide prema jugu, tako ti jazz festivali, ta jazz scena više je okrenuta u smislu nekom komercijalnom i dobija neku druge konture, marketinške. tako da čini se što idemo prema jugu, da je sve manje jazza, sve više turizma i sve, sve manje toga zapravo kulturnog kružoka što bi se reklo gdje, gdje se može reći da postoji scena da, da postoji određeni broj ljudi koji redovito surađuju jedni s drugima organiziraju kao neki kolektiv nego uglavnom je sve sami smo prepušteni sebi individualno djelovanje. i individualno djelovanje. E, zašto glazba koja je kvalitetna koja zahtjeva veliko glazbeno znanje poput džeza, jer on uključuje uglavnom improvizaciju ne uživa veliku popularnost poput drugih glazbenih žanrova kao što su pop, rock, hip-hop? Pa evo, kao što vidite, najbolji je primjer usporediti to da ne bi mislili da imam nešto protiv klasike. Zapravo koliko institucije, koliko država ulaže u klasičnu naobrazbu, u klasičnu glazbu, ok, ja ne kažem da to treba biti umanjeno, naravno, uvijek je muzika i, i, i jako je bitno da, se, da, se svi, da imaju priliku to čuti. Međutim, taj jazz je nekako došao okolo kole što bi rekli kao jedna, jedan ozbiljan glazbeni izričaj koji trenutno još uvijek se bori sa e, nekom e, mal, neću reći malograđanštinom, nego e, to je glazba koja može biti i u klubu, u podromu i u velikim koncertnim halama. Tako da. E, taj cijeli međuprostor je ono što mnoga publika ne može baš redovno percipirati da bi pristupila tome i slušala. I zato je bitno ulagati novce u to, promovirati da bi se uopće događala ta, takva događanja. I potrebne su platforme i zapravo koje, koje će pogura, pogurati to da, da, da nije samo prostor, nego i logistički i sve ostalo. Jer opet, kako sam navio, prepušteni smo sami sebi organizirati kompletnu logistiku, tehniku i sve to u većini slučajeva kada je potrebno napraviti koncert, Pogotovo u Dubravniku. A u konačnici sam marketing je na vama na neki način i s obzirom da na radijskim postajama ne možemo baš slušati jazz glazbene brojeve. Barem ne u nekakvom dnevnom terminu, eventualno u nekakvom večernjem Pa da, to se uglavnom veziva za večernje termine. Međutim, ima jer nacionalne radio postaje moraju ispuniti kvotu jazz glazbe, tako da postoje neki prozorčići u, kojem, u, kojem, u kojima se mi možemo realizirati. Također suradnja sa jazz orkestrom hrt je također pomogla puno zato što smo imali priliku, to jest napisao sam par aranžmana, par skladbi i onda smo imali promociju toga u Gorgoni, u Muzeju suvremena umjetnosti u Zagrebu. Tako da to su neki modeli po kojima se ja kao profesionalac mogu e, predstaviti publici na tako jedan lijepi način i lijepo organiziran. A kada će onda publika ugledati promociju albuma? Pa evo, 16.3. u organizaciji Hrvatskog društva skladatelja e, koji imaju festival jazz.hr Lana Janjanin, umjetnička voditeljica, me pozvala da napravimo ovaj, promociju tog albuma u Tvornici, tako da, eto, 16.3. u Zagrebu u 8.30 je zapravo prva službena promocija albuma. Izvrsno, a planirate li možda Dubrovačkoj publici predstaviti album? Pa planiram, međutim, evo, pokušat ćemo to izvesti nekako, jer kao što vidite ovdje smo imali jednu platformu u Zagrebu koja prepoznaje kvalitetu rad i trud i onda te pozovu i naprave da ti imaš doći na binu raditi a ovdje, ovdje, ovdje je još uvijek način da ti si taj koji treba otići negdje pitat, ne bi li se to možda dogodilo tako da mislim da dubrovnik kao grad kulture bi trebao imati platforme koje čekaju da ima umjetnik koji je produktivan koji nešto radi i da onda se može to producirati na ponos grada i općenito našoj podneblja. Ja se nadam da će Dubrovačke kulturne institucije to prepoznati, da ćete dobiti poziv, da nećete nužno morati sami kucati na vrata vlastitoga grada. Tako. Ivane, hvala vam na gostovanju i izvrsnoj glazbi koju svirate. Hvala vam lijepo što ste Poštovani gledatelji, u nastavku emisije možete poslušati dijelić nove skladbe sa novog albuma jazz glazbenika Ivana Bonačića. Hvala vam što ste večeras bili uz emisiju Galerija. Ostanite uz program Libertas Televizije i ugodna vam večer.